V ime Otca i Syna i Ducha Svetoga. Amen. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Svemu svome ljubljenome stvorenju darova mjesto koje može nazivati svojim domom. Čudesno sve stvori i u sve utisnu pečat svoje ljubavi. Čovječe, vidiš li ti to? Čuješ li kako je pticama zapovjedio da ti svaki dan pjevaju tu divnu pjesmu o njegovoj ljubavi? Osjećaš li toplinu njegova srca dok te grije sunce i čutiš li njegov nježni dodir u povjetarcu ljetne večeri? Vidiš li ruku najvećeg umjetnika u zalascima sunca i beskonačnost njegove ljubavi dok promatraš neprebrojive zvijezde tog beskonačnog svemira? Gospodine, dao si nam sve što nam treba za radostan život i još k tomu sve stvorio tako predivnim. Kako smo ti mi uzvratili na to? Bože, čuvaj naš jedini dom jer ga mi čuvati ne znamo. Čuvaj naš plavi planet, ali i ovaj komad malog hrvatskog raja. Žiteljima ove zemlje svet, jer krvlju je plaćen i stoljećima mučen. Svake godine zahvalno se prisjećamo naših branitelja, ali zar su dostojna hvala za njihovu žrtvu naše obale pune smeća, prljave ulice i sav nagomilani nemar? Gospodine, očisti najprije naša srca, smeće i trulež naših grijeha. Slomi naše oholosti kad mislimo da možemo činiti od ove zemlje što nam se prohtije, jer očito je da ne možemo. Jedino što nam je preostalo je zbrinuti o njoj, čuvati ju, ljubiti ju ili, kako si ti rekao, njome gospodariti. Nauči nas gospodariti, a ne izrabljivati naš zajednički dom, našu prelijepu dolinu suza, dok ne dođemo u onaj vječni i pravi dom, Kraljevstvo nebesko. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.